Evo nas, pozdrav ekipa, znači imamo novi trening, 5 vježbi, znači prva vježba je 10 niski skip, odnosno u sklopu te vježbe još 10 visoki skip, to radimo 30 sekundi, 2 puta 10 čušćeva, 10 normalni sunožni, 10 sa iskorakom, 15 ležnjaka, podizanje gornjeg dijela tijela, 2 puta 20 trbušnjaka, 20 podizanja lopatica, 20 podizanja u svijeću i peta vježba, pozicija skleka, doticaj dlan, koljeno, to radimo 30 sekundi. Grizzly i polarni rade to 3 do 4 seta. Idemo sa prvom vježbom. Znači radimo 10 niski skip, 10 visoki skip, 30 sekundi. Nakon što smo to napravili, radimo drugu vježbu, znači 2 puta 10 čučnjeva, 10 je sunožni, 10 je znači sa iskorakom. Kad smo to napravili, idemo na sljedeću vježbu, 15 ležnjaka, podizanje samog gornjeg dijela tijela. Nakon toga idemo 2 puta 20 trbušnjaka, 20 podizanja lopatica, 20 u svijeći. Sad smo u svijeći. Nakon toga idemo pozicija skleka, diramo dlanovima koljena, znači 30 sekundi. To je bio jedan set, znači radimo 3 do 4 seta. Lijep pozdrav!